Jako puno toga što se obradilo ove godine, ono bilo što kao ovo je bilo u filmovima u sci-fi-u, sad se to stvarno događa. Svi znate, u biti postoje i pokušaj i danas da se iz ljudskog mozga prebaci nešto u robotski mozak, iz robotskog mozga da se prebaci nešto u ljudski mozak. Kako se to u biti radi, kako se to pokušaj i u činjenjem svemu... U cijelom tom procesu kako dolazimo u biti do boljih rezultata nekih medicinskih, kako poboljšati s time neke medicinske nalaze, živote, bla bla bla, uglavnom da ja dalje ne pričam jer ne znam točno o čemu se radi, ali slušao sam dvije minute, otprilike što ćeš reći, ja nešto sam otprilike pogodio, ima jako zanimljiv naslov i bit će jako zanimljivo predavanje, uopće ne sumnjam, svi koji ga prate na Facebooku točno znaju o čemu pričam. Dakle, ovako, molim vas, jedan veliki aplauz, njegov keynote se zove Kuda idu umjetno inteligentne svinje kada se pred njih baci medicinsko biserje, a to je doktor Igor Bertski-Doc. Doktore, pozornica je vaša, izvolite. Dobar dan, odnosno već polako dobro večer svima. Drago mi je da je reflektor ovako, onda vas ne mogu vidjeti, pa sam malo manje uzbuđen zbog svega toga što se sada ovdje događa. Hvala lijepo na ovim divnim riječima. Ivan je u stvari rekao otprilike sve što sam ja mislio reći, tako da ja bih se mogao vratiti nazad, ali evo, da skratim sad ovakav uvod. Zašto sam uopće došao održati ovo predavanje? Zato što me je Petric zvao. I zato što u stvari tu temu koju sam sada odabrao, ja se pomalo njome pokušavam baviti ne u nekakvom kreativnom smislu, nego kao netko tko to prati, kao nekakav power user već 20-ak godina. Znači jednim kombiniranjem informatike, informatizacije, tehnologije i informatičke tehnologije, koliko god je to moguće implementirati u mojem svakodnevnom poslu. Zašto ova novčanica? Ova novčanica zato što sam završio ovaj fakultet. Ova zgrada na novčanici je zgrada nekadašnjeg Osječkog medicinskog fakulteta, a ovih ovdje 10 prozora su prozori na kojima sam proveo manje više 5 godina svog kreativnog medicinskog života, studiranja. U prizemlju smo studirali, a gore na katu su bile studentske prostorije, pa smo kartali belu. Ali... Tako da znate, kad vidite novčanicu od 200 kuna, ovo je Osječka tvrđa, takozvana generalska kasarna i evo, ovo krilo je bilo medicinski fakultet u osnivanju u Osijeku kojega sam tamo završio. Tih 10 prozora sam zamijenio za 10 prozora ovih ovdje, na ovoj zgradi, ovo je zgrada kliničkog bolničkog centra u Osijeku, a zaokruženi prozori predstavljaju klinički odjel intenzivnog liječenja djece. Ja sam po specijalizaciji pedijatar, a po užoj specijalizaciji subspecijalist pedijatrijske intenzivne medicine. Zašto u stvari sam došao do toga da se informatizacija i medicina objedinjuju? Zato što je ovo moje radno mjesto. Ovo sve što vidite ovdje su aparati za održavanje života djece na odjelu intenzivne medicine. Ovo je sve informatika. Liječnik koji se danas bavi ovakvom vrstom posla mora, htio ne htio, baviti se informatikom. Kao user, kao netko ko će znati ovo uključiti, isključiti, iskoristiti, dati podatke tome, dobiti podatke od toga nazad i te podatke iskoristiti za dobrobit pacijenta. Dakle, ovo je jedno radno mjesto, ja ih ovakvih na odjelu imam 8. Izgleda kao zbrka i uvijek se moj asistent kojeg ćete prepoznati ovdje pita jednu stvar koju se uvijek pita. Gdje je u toj cijeloj priči nestao čovjek? Za one koji su pažljivije gledali, nije nestao. Moj pacijent se nalazi u središtu crvenog kruga. Ovo je novorođeno dijete kojem svi ovi aparati održavaju život. Tako da nije nestao. Svi ti aparati služe tome da taj mali čovjek izraste u zdravoga i velikoga. Kad mi kažemo pacijenti na aparatima, onda to više ne zvuči onako smiješno kao kad se kaže neke druge stvari u svakodnevnom govoru. Kod nas su svi na aparatima, kad god je frka, a kod nas su zaista pacijenti na aparatima. Kakvim aparatima? Skupim.
i informacijski i informatički jako zahtjevnim, sve više zahtjevnim. Ovo je inkubator, znači u njemu vam se nalazi beba, a ovo je respirator. Znači ovo je otprilike nekakav osnovni komplet pomoću kojeg dijete ostaje u životu. Zovemo ih R2D2 i C3PO, zato, C3PO zato što nalikuju na ovaj ovdje par. Moramo se zabavljati i kada radimo ozbiljne stvari. Kada govorimo o održavanju životnih funkcija, onda moramo znati da su stvari ljudi kao organizmi relativno nezahtjevni. Ne treba nam jako puno da bismo ostali u životu. Uz ovaj svoj posao koji gradim, ja sam i dalje ostao jedan od autora priloga na vagu. Jedan od priloga koji su popularni ispali su ove medicinski biseri, dakle nekakve sitnice iz područja medicine. Vidjet ćete ih još par u ovom kratkom predavanju, ali jedan od onih koji je izazvao veću pozornost, to je popis ovih organa i dijelova tijela bez kojeg čovjek može živjeti i ostati u životu. Dakle, ono što aparati mogu nadoknaditi. Praktički cijeli donji dio tijela od pupka naniže nam je apsolutno nepotreban, plus onda još nekakve sitnice kao što su oči, uši, krajnici, jajnici i ostale stvari. Ima samo jedna stvar koju ne možemo zamijeniti i koju još dugo nećemo moći zamijeniti. Zašto? Zato što nas mozak definira. Čovjek jeste njegov mozak. Ako vam odrežu prst, onda je to vaš prst i to ste vi. Ako vam odrežu ruku, to je vaša ruka i to ste vi. I sve tako, sve više i više, dok ne dođemo do mozga. Mozak ste vi. Ono što je mene oduvijek zanimalo jeste, može li se i na koji način zamijeniti neke od moždanih funkcija. Pa sam se pitao kada će medicina uopće doći do toga da uspijeva napredovati tako da nadoknađuje ne samo one osnovne tjelesne funkcije kao što su pokreti, kretnje, kao što su govor koji se sada može sintetizirati, kao što je rad bubrega koji se može zamijeniti dijaliznim aparatom ili respiratorom za rad pluća, ili umjetnim mehaničkim srcem za rad srca, nego je li moguće uopće zamijeniti i rad mozga. Medicina danas ide u nekoliko smjerova. Jedno je robotika, dakle, ajmo to tako reći, informatičkim sustavima podržana mehanika koja pomaže i pacijentu i liječnicima, pacijentu da se lakše kreće, da ojača rad ekstremiteta koji su mu slabiji. Liječnicima robotika pomaže u poslovima koji se moraju ponavljati, koje traže visoku preciznost i sve to smo već do sada razvili. Umjetna inteligencija se razvija sve više. Liječnicima pomaže zato što im pomaže u dijagnostici, o tome ćemo kasnije, a pacijentima to ćemo još vidjeti hoće li biti u mogućnosti pomoći. Sve više se razvija astromedicina, do sada je u svemiru u orbiti učinjeno nekoliko medicinskih zahvata i to vrlo uspješno, od dijagnosticiranja pa do činjenice recimo da je izliječen u potpunosti tromb koji se počeo stvarati u nozi jednog od pacijenata i ugrožavao je u smislu da je mogao razviti akutnu trombozu i smrt, uspješno riješen prije malo više od 3 tjedna gore na ISS-u u svemirskoj stanici i to bez liječnika uz pomoć umjetne inteligencije i aparata koji su pomoću kompjutera komunicirali s liječnicima na Zemlji. Osim svemira tamo gore, medicina se usmjerava prema sve sitnim stvarima, prema molekulama. Danas informatizacija u velikoj mjeri pomaže naše prepoznavanje genetike, genetskih bolesti, a isto tako i sintetiziranje novih lijekova i farmakologiji. I napokon onaj dio kojeg mene najviše zanima, to je mogućnost komunikacije ljudskog mozga i računala. Mi i stroj, to ste već vjerojatno stotinu puta čuli, smo u stvari formirani na vrlo sličan način. Zašto? Zato što su strojevi formirani na taj način da nalikuju čovjeku da mu budu bliži. Znači u svojoj osnovi, ono što je naš input, dakle sluh, vid, slično, postoji kao input stroja, ono što je naš output, dakle naš govor, naši pokreti, postoji kao aparatura za output u stroju i ono što je naš mozak u stroju je CPU. Ta uzajamna analogija vuče se i dalje, vidjet ćemo na mnogo načina. Informacija je moć, to znate i sami,
svi se vjerojatno koji ste ovdje sada i slušate na ovaj ili onaj način bavite informacijama i informatikom, imate informaciju, znači imati moć, a dobro ju iskomunicirati, znači dobro baratati tom moć. ICU je Intensive Care Unit, dakle jedinica intenzivnog liječenja. Pacijent na intenzivnoj jedinici liječenja je za nas koji radimo s njima potpuni komunikacijski mrak. To su pacijenti koji ne vide, ne čuju, nalaze se u komatoznom stanju zbog svoje bolesti ili zato što smo ih mi namjerno stavili u komatozno stanje da bismo olakšali njihovo liječenje. Liječnici koji inače komuniciraju sa pacijentima kojima pacijent može reći kako je, što ga boli, što se ranije događalo, pokazati rukom gdje, što i kako, mi smo od to, za to uskraćeni kod svojih pacijenata jer je pacijent u komunikacijskom mraku. Jednako tako, niti on nas ne može vidjeti i čuti i uzajamna komunikacija je nemoguća. Uvijek se postavlja pitanje, i to je ono pitanje koje ja sebi postavljam, je li moguće sa mozgom tog pacijenta komunicirati i bez uobičajenih ljudskih komunikacijskih mogućnosti. Dakle, može li stroj dosegnuti do mozga i prepoznati što se u njemu radi i to pretvoriti u informaciju i komunikaciju. Ja ću vam, kako rekoh, poneko medicinsko biserje ubaciti između, ali ovo ukazuje na važnost komunikacije. Komunicirate međusobno, moglo vam se dogoditi svakako zlo. Ako ne, nemojte tek tako brisati ljude sa fejsa. Do sada ih je dokumentirano 14 koji to nisu baš prihvatili kao dobar prekid komunikacije. Šta je komunikacijska petlja? To je ono nešto što sam ja izmislio za potrebe ovog predavanja, ali u stvari je vrlo jednostavna stvar. To je ono o čemu u stvari cijelo vrijeme pokušavam ovdje stvoriti nekakvu sliku o čemu se radi. To je znači ljudski mozak sa kojeg se na nekakav način mogu očitati impulsi, signali i ono što taj mozak razmišlja, ti impulsi i signali poslati u nekakav robotski ili mehanički sustav koji pak na sebi ima isto tako senzore kao ruka koja drži jaje, ne mislim na mehaničku ruku koja drži kokošije jaje, a da ga pritom ne zdrobi, dakle ima na sebi senzore i s njim čini ono što želi. Ti senzori šalju informaciju o tome gdje se ta ruka nalazi, koliki je pritisak i vraćaju nazad u mozak i mozak na taj način korigira položaj i rad te ruke i stvara se jedna komunikacijska petlja između mozga i mehaničke ruke. Ne mora to uvijek biti mehanička ruka. Zašto to ne bi bila i kamera? Zašto to ne bi kamera mogla snimati, slati u mozak i mozak tu sliku prepoznavati, zašto to ne bi bio mikrofon ili zvučnik i za nekoga koji ne čuje, ali ima zdrav centar za sluh, da može čuti. Kad govorimo o centrima, to ste vjerojatno već znali, ali još uvijek centara, ima veliki broj. Ovaj zeleni ovdje je motorički centar i on je odgovoran za naše kretnje, žuti iza njega je senzorički i odgovoran je za ono što osjećamo oko sebe dodirom. Drugi osjeti, govori nešto ispred, sluh malo nazad, vid sasvim odostrag i onda idu integracijski centri za intelekt, učenje i pamćenje. Ako želimo stvarati petlju ovakvoga tipa između mozga i stroja, onda moramo biti sposobni sa točno određenog mjesta na mozgu gdje se takvi impulsi stvaraju, pokupiti taj signal, kodirati ga na način kako je stroj prepoznatljiv, a potom iz stroja povratnu informaciju kodirati i vratiti u onaj centar koji će znati to prepoznati. To nije jednostavno. Zašto nije jednostavno? Zato što se procjenjuje da u mozgu postoji oko 85 milijardi živčanih stanica koje rade upravo taj posao koji sam sada rekao, znači neurona, a oni međusobno komuniciraju sa više od 1 trilijuna sinapsi. I sve to skupa na površini koja je velika otprilike kao manja rukometna lopta. Što znači da je strahovito teško pokupiti ispravne signale sa pravilnog mjesta. Kad smo kod toga, mali prekid i još jedan biser. Ovo pokušavajte kod kuće. Nemojte ovdje na javnom mjestu.
Dakle, ostaje ono pitanje kako uopće doći do tog neurona koji nam daje informaciju koju mi želimo dati stroju. Odgovor je čačkanjem, jel? Znači kopanjem po mozgu, traženjem tog neurona, pokušajem snimanja točno tog neurona da bi se došlo do informacije. Tehnički to otvara tri osnovna pitanja. Koliko široko možemo pokriti to područje, dakle kako možemo to područje snimiti. Idealno bi bilo točno onu regiju sa kojoj je potrebno to napraviti. Koliko precizno, dakle doslovce kolika je rezolucija. I to u dvije dimenzije. Jedna je prostorna dimenzija, dakle ako je rezolucija od jednog neurona, onda smo postigli idealnu rezoluciju, dakle snimamo signal samo jednog, onog točno neurona koji nas zanima, i sa lagom, sa onim otklonom vremenskim koji je što bliži nuli, dakle u trenutku kada taj neuron daje signal, da smo sposobni taj signal što prije proslijediti stroju, da bi stroj učinio ono što mozak želi od njega. I treće je čisto tehničko pitanje, koliko nasilja je potrebno da bi se došlo do toga neurona, da bi ga se prepoznalo i moglo snimati. Upravo to nasilje je veliki problem. Nešto najbliže tome, prije svega 10-15 godina, bila je funkcionalna magnetska rezonancija. Dakle, mozak je sniman magnetskom rezonancijom u trenutku dok je obavljao nekakve misaone funkcije ili fizičke, motoričke funkcije. Kontrast je bio bilježen na tim mjestima, aktivnost je bila bilježena i onda se u tri dimenzije prikazivalo i prepoznavani su centri gdje se to događa. Nedostatak ovoga je da se snima istovremeno cijeli mozak, dakle rezolucija, širina jeste velika, ali rezolucija nije jako dobra i lag je ogroman, od ovoga nikakve koristi. Iza toga, ovo ste možda viđali i u živoj, elektroencefalografija, dakle ova simpatična vaterpolska kapica, takozvane neurološke reprezentacije Hrvatske, kod koje postoje elektrode postavljene iznad regija na mozgu. Snimanje je preko kože, kroz kožu, kroz kost, kroz ovojnice mozga i onda prikazuje praktički električnu aktivnost svih moždanih regija u isto vrijeme. Jednako tako, ne baš jako pogodno za upravljanje strojevima i računalima u nekakvom realnom vremenu. Ostaju dakle teška pitanja, kako dalje, kako bolje, kako više. Ta pitanja su, kopaju čovjeka, jednostavno živciraju. A odgovor je ići što dublje, koliko duboko ići unutra. Gledali ste film, ne? E sad, vjerovali ili ne, mi u stvari ovo radimo. Ovo je elektrokortekografija, ovo što vidite na slici je isto što je elektroencefalografija, samo što je operativno sklonjena koža, kost. Doslovce se dogodilo ovo što se dogodilo, što je Hannibal Lecter napravio svom pacijentu. I elektrode su postavljene i mapiraju električni signal na živom mozgu direktno. Signal je ekstremno precizniji, pokriva veliku površinu, vremenski leg je vrlo malen, međutim, očito nasilnost cijele priče je prilično velika i kao takva neupotrebljiva baš u svakodnevnom i praktičnom životu. Ne vjerujem da bi bilo zgodno viđati ljude sa otvorenim mozgom kako hodaju uokolo, a njihova mehanička ruka obavlja ono što bi oni željeli znati. Pa se onda pokušalo raditi na manjim površinama, takozvani The Utah Array, je elektrode sa 4x4 mm sa 256 iglica dugačkih otprilike 1 mm. Vidite ju tu gore u odnosu na novčić američki, koja se doslovce ovim iglicama zabode u živi mozak unutra. To je jedan auč priličan, mada mozak, ako niste znali, ne osjeća bol. Sam za sebe ne. Ali pravi veliku traumu. Ovo je vrlo precizno, ima vrlo maleni lag, ali je jako traumatično. E onda su se zainatili neki pametniji ljudi i počeli su raditi puno više. Jedan od pionira na tom području je Elon Musk sa svojim Neuralinkom i oni su trenutno na nečemu što se zove Neural Dust.
To što vam, ovo je jagodica prsta. Ovo je isto tako jagodica prsta. Jedna od elektroda veličine manje, ovdje negdje otprilike 1/4 milimetra, se pomoću vrlo tanke igle uvodi na točno određeno područje mozga gdje želimo da te elektrode šalju signal. Sad u zadnje vrijeme, u posljednjih nekoliko tjedana, najavljuje da su uspjeli savladati tehnologiju u kojoj više niti ne buše kost bušilicom, nego rade mikro otvore laserskim sustavom koji je razvijen u nečem što je on započeo kao svoju veću kompaniju, taj Boring Company, ona koja buši tunele za komunikaciju ispod zemlje, za vlakove i slično, samo to mikronizirao i uveo lasersko bušenje rupa u mozgu da bi se uvela veća količina ovakvih prašinastih malenih elektroda koje onda emitiraju signal koji se onda pasivno, znači bez ikakvog ožičenja, može registrirati senzorima koji prepoznaju elektromagnetske valove koje ti mali senzori hvataju i šalju ih dalje. Vrlo impozantna stvar koja je trenutno u razvoju i koja obećava jako puno. Ta minijaturizacija, naravno kada se buši glava, ima svojih utjecaja. Za sada je rađena na miševima. Postoji Twitter stranica na kojoj se do sada već nekoliko stotina dragovoljaca javilo Elonu Musku sa željom da buši njihovu glavu. Za sada je na miševima, a frizura, zašto frizura? Prvo zato što su prve verzije bile dosta kabaste. Ovo je miš sa ugrađenim elektrodama živje i ovaj cijeli sklop ovdje bilježi što se s njegovim mozgom događa na malom području i onda to se može slati prema računalu. Naravno, to je bilo krupno, pa su onda išli na nešto manje verzije koje su kasnije bile još manje, da bi prije nekakvih 3 ili 4 mjeseca usavršili ovu verziju koja ima preko 3000 kanala, a kao priključak koristi najjednostavniji USB-C. Dakle, onaj kojim vi danas punite mobitele. I ono što je najnovije i najavljeno da će sada biti napravljeno, to je ovaj koji koristi za neural dust i koji zaista više ne izgleda tako traumatično, nego je malen i zaista je primijenjen na nekoliko ljudi. Murov zakon znate, o Murovom zakonu se uvijek iznova priča, ponovit ću za one koji ne znaju ili koji su zaboravili, a to je da se svaka tehnološka inovacija u određenim vremenskim razdobljima ne udvostručuje, nego raste logaritamskim napretkom. Ove točkice ovdje, raspoređene na vremenskoj liniji godišta od 1960. do 2020. praktički, dolje, znači broj pojedinačnih neurona čiji se signal uspio adekvatno zapisati i iskoristiti u računalu. Dakle, svim ovim aparaturama koje sam tu pokazao, danas, kako vidite, cijela ta krivulja ima ekstremnu tendenciju rasta. Svaka od ovih točkica je jedan znanstveni rad u kojem je objavljeno na koliko neurona su uspjeli to napraviti. Kako vidite, ovo raste zaista eksponencijalnom brzinom, baš kako je Moore i predvidio. Još jedan medicinski biser koji pokazuje da je statistika točan zbroj netočnih podataka. Ovo je napredak. Ovo što sam sada rekao, on još uvijek nije praktično primjenjiv zbog neke stvari koje sprečavaju da to bude implementirano u svakodnevnom životu. Prvi problem je minijaturizacija. Ovdje sam i otkačio zato što je evidentno da uspijevamo sve više minijaturizirati kako senzore, tako i ove sklopove koji vrše komunikaciju između tih senzora i računala. Drugo je implantacija, dakle tehnički dio zahvata kojeg sam također otkačio, jer je također evidentno da je to moguće raditi i da će vrlo vjerojatno napredovati dalje. Treće je kako uspostaviti adekvatnu komunikaciju između toga i računala, dakle kako će to računalo prepoznavati. Da,
U redu je, I got it. Dakle, četvrta je digitalizacija. Dakle, kako će to računalo znati obraditi i primijeniti? To su četiri osnovna problema. Problem u komunikaciji je što čovjek sa kompjuterom se sporazumijeva utipkavanjem, eventualno govorom, i ta komunikacija je relativno spora. Kompjuter čovjeku daje sliku i zvuk, međutim ljudski mozak je spor, vjerovali ili ne. Kaže, brz kao misao. Ne, netočno, misao je u stvari spora, pokazat ću vam to. Čovjek sam sa sobom, dakle onaj glas kojeg čujete u glavi, pod uvjetom da je to onaj glas normalan, ne onaj, onaj, s njim komunicirate razmišljanjem, ni on baš nije brz. A ove strelice ovdje su udarile u strop zato što kompjuter sa kompjuterom i kompjuter unutar samoga sebe ima neopisivo veću brzinu komunikacije nego što to čovjek može napraviti. Bandwidth čovjekov je nizak. Čovjek piše sa otprilike 0,3 megabita u sekundi, govori sa 1,4, znači količinom podataka koju može u sekundi prenijeti. Brzi internet ima 100. I to ovaj sadašnji. Ne govorim o 5G, ne govorim o 6G za kojim čujem da su Kinezi već počeli postavljati patent, čim budu riješili koronavirus, bacit će se na to. Ljudski mozak je spor, ima veliki lag. Što je najbrže u ljudskom tijelu? Što ima bandwidth od 1000 megabita u sekundi? To je leđna moždina, ali od nje nemamo koristi, ona ne razmišlja. Kada dodirnete vruću peglu, povući ćete ruku nazad po sekundu dvije prije nego što ćete uopće shvatiti da ste se opekli. To povlačenje ruke je napravila leđna moždina. To je refleks, ali to nisu misaoni neuroni. Mozak je daleko sporiji. Što nam je činiti? Prepustimo, dakle, ono što nam ide sporo, onome tko to radi puno brže. Dakle, dajmo da naše više moždane funkcije radi računalo. Percepciju, dakle, usvajanje prostora oko sebe, integraciju toga što smo vidjeli, čuli, osjetili, asocijaciju, dakle, povezivanje tih podataka jedan sa drugim u nekakve logičke cjeline, korištenje tih logičkih cjelina da bismo imali veće iskustvo, dakle, da bismo mogli naučiti i onda to iskomunicirati sa drugima. Može li to računalo činiti za čovjeka? To ćemo vidjeti. Idemo malo gledati filmova. Znači, ono što ste vidjeli na mišu, primijenjeno je na čovjeku. Priključeno je, senzori postoje u mozgu, priključeni su preko onog priključka, ovo je taj onaj Utah Array, onaj opaki bolni, ali pomoću njega čovjek koji je od djetinjstva nepokretan igra pong isključivo snagom svoje misli. Pomiče, strelicu upravlja računalom i ne samo računalom, nego ima mogućnost pomoću misli pokretati mehaničku ruku. I ponovo, ne samo to. U sljedećem pokusu ta mehanička ruka na sebi ima senzore. Senzore dodira, senzore pokreta, senzore prostora. I ova žena koja je potpuno nepokretna, po prvi puta nakon 30 godina od kako je postala nepokretna, uspijeva samoj sebi prinijeti kavu ustima, otpiti iz te čaše i bocu sa kavom vratiti nazad. Sa oduševljenjem na licu, što je to uspjela napraviti prvi puta u životu, isključivo razmišljajući o tome da to čini. Dakle, ono što se zove kod odrezane ili nedostajuće ruke fantomska bol, dakle, osjećaj da još uvijek tu ruku imate, samo znači da vam je centar koji kontrolira pokrete i osjet u toj ruci još uvijek aktivan. I taj podatak se koristi da se zabilježe impulsi koji bi pokretali tu ruku i impulsi koje ta ruka koja nešto dodiruje ili se nalazi u određenom prostoru može onda vratiti nazad mozgu da se to korigira. Dakle, po prvi puta zatvoren je onaj cijeli krug komunikacije između čovjeka i stroja. To nije sve. Ovo je mehanička komunikacija. Rusi su prije otprilike 3 tjedna napravili pokus u kojem su to isto napravili, ali ne sa mehanikom, nego sa vidom. Imamo nešto u što gledamo, imamo nešto čime gledamo, mozak i oko. Onda to što gledamo pošaljemo tamo, oko to vidi, istina vidi naopako,
Sjećate se toga iz biologije, no? Onda centar za vid to iskorigira i mi vidimo, pod navodnicima, to slovo A. E sad, sad nastupamo s onim elektrodama, sad ih zabodemo tu iza i snimamo što je mozak učinio kada je to slovo A ugledao, koji električni obrazac je napravio, kako izgledaju signali tog mozga koje je vidjelo slovo A. Snimamo dakle te signale, šaljemo ih računalu koje je deep learning računalo i to računalo, ovo nije deep learning računalo, jel? Ovo je Schneider. I to računalo izračunalo da smo vidjeli slovo A. Zvuči, jel, jako, jako dobro. Međutim, Rusi su to zaista uspjeli i napraviti. Ovo je slika u koju je ispitanik gledao. A ovo je slika koju je računalo generiralo na osnovu signala snimljenih iz vidnog centra tog pacijenta. I ja vam mogu reći da sam ja zadivljen. Ovo je jedan od ispitivača. Njega je ispitanik gledao. A ovo je ono što je kompjuter generirao da je pacijent vidio. Ovo je voditeljica cijelog projekta, a ovo je ono što je kompjuter generirao na osnovu vidnih signala registriranih u mozgu tog pacijenta. Wow! Ajmo još jedan, malo da presjećemo taj cijeli wow. Što nam još može pomoći računalo? Medicina raste strašno. Danas poznajemo preko 100.000 različitih bolesti i stanja. To je ogroman broj. Ja jesam pametan čovjek, ali ja na pamet znam nekakvih recimo 500, 700 top nakon 30 godina radnog staža dijagnoza za koje bih vam ja mogao biti siguran da ih mogu ovoga časa postaviti. Medicina ih poznaje 100.000. Ne postoji čovjek koji je to sposoban upamtiti. Osim toga što je još gora stvar, 75% tih stvari vam jednako izgleda kad počinje. Koronavirus, gripa i obično prehlada vam u prvih 3 dana izgledaju jednako. Nakon 7 dana vam gripa i koronavirus infekcije izgledaju sasvim jednako i tek na groblju možete znati što je bilo što. Za sada je vjerojatnije da ćete umrijeti od gripe nego od koronavirusa. E zato onda imamo lijekove kojih je trenutno na tržištu odobrenih oko 20.000 različitih generičkih, a preko 150.000 pod nazivima različitim tvorničkim ili po nekoliko tvornica radi lijek istog generičkog naziva. To ne može, normalan čovjek ne može zapamtiti. A kamoli njihovu kombinaciju, uzmite ladicu u kojoj vaša baka drži lijekove i prebrojite, nijedan pacijent koji drži do sebe nema jedan lijek kod kuće, ima ih najmanje 7. Ti lijekovi međusobno čine različite kombinacije koje ne moraju uvijek biti korisne, mogu nekada biti i štetne. Sve te nuspojave lijekova, sve te kombinacije čovjek ne može, ali stroj može jako dobro raditi. Na ispitu u Velikoj Britaniji prije otprilike 6 mjeseci prvi puta se pojavio i stroj nahranjen umjetnom inteligencijom. To je ispit kojega polažu liječnici nakon što su završili medicinski fakultet i liječnički staž, a onda da bi dobili licencu za samostalan rad moraju položiti takozvanu kompletnu medicinu. Dakle, dobiju test na kojem su dužni prepoznati dijagnoze, odrediti liječenje i sl. Šta mislite ko je pobjedio? Ovo je prolaznost na ispitu. Onda su rekli, dobro, to su studenti medicine koji tek počinju raditi. Onda je Royal College of Medicine, dakle, Kraljevsko medicinsko društvo britansko, odabralo 12 svojih vrhunskih liječnika i dalo im je 10 pacijenata sa složenim dijagnozama. Imali su pravo s njima razgovarati, dakle, uzeti anamnezu, pogledati nalaze, pregledati slikovne pretrage, rentgen, magnet, laboratorijske nalaze i iza toga im odrediti terapiju za njihove bolesti. Isto to su dali stroju. Stroj može očitavati slikovne nalaze zato što smo mi odavno naučili strojeve da mogu očitavati naša lica.
imate face recognition, zašto ne bi imali RTG rentgen recognition program? I imamo ga. Što se dobilo? Dobilo se da su u 80% slučajeva, za razliku od 75%, ponovo je stroj davao bolje dijagnoze, a kada je određivao koju terapiju treba dati, i tu je bio bolji. Šta ću vam više ja? Dobro, ovo su sada stvari koje će se tek dalje razvijati. Dakle, kuda idu te naše medicinske informatičke svinje? Idu prema analizi slikovnih podataka. Dakle, sve bolje i bolje će očitavati rentgenske snimke, magnetnu rezonanciju, histološke nalaze, krvnu sliku, brojati krvna zrnca, ne u nacionalističkom smislu, nego prava krvna zrnca, će znati prebrojavati bolje nego laboranti, liječnici i sl. Bolje će analizirati funkcionalne pretrage, dakle snimke električnog rada srca, mozga, mišića. Bolje će integrirati te podatke iz multiplih izvora. Pomoći će da ne lutamo po laboratorijima, metodama pokušaja i pogrešaka, nego će izračunati isplati li se uopće sintetizirati određeni proizvod medicinski i usmjerit će se samo na one koji se zaista u laboratoriju mogu napraviti i mogu imati učinka. Rijetke bolesti, dakle one koje ja sa 32 godine radnog staža sam u životu vidio jednom ili ni jednom, i taj pacijent ako mi dođe, ja ga neću prepoznati jer nemam iskustva s time, ne bi trebao biti problem stroju. Stroj je napunjen svim podacima i on će to lako probrati. Koristit će se ovo što smo sada rekli, znači kibernetika zatvorene petlje i sve to skupa za personalizaciju medicine. Dakle, da se medicina ne prilagodi medicini, nego svakom pacijentu ponaosob, točno njemu, lijekom koji točno njemu treba za dijagnozu koju on zaista točno ima. Sad ste već sposobni prepoznati pacijenta, jel? Je. Znači, sve ovo okolo bi se trebalo zaista jako smanjiti, a ovo djetešce u centru bi trebalo zaista postati centar cijele priče. Ja se iskreno nadam da ovo što sam vam sada napričao nije samo tlapnja, nego je zaista realnost koja je tu pred vratima. Završit ćemo medicinskim biserom. Koliko god drugi to govorili da nije tako. I hvala vam lijepo. Bravo. Bori, budi tu još malo. Dajte lajka, please, režija. Mislim da im se svidjelo. Imam osjećaj. Ne znam, ja, ovaj reflektor ubija. Da, molim te, baci, izgasi ovaj reflektor i daj nam za paneliste ono svjetlo. Ej, to super. Sam reći, okay. Što se, imate li kakva pitanja? Ja bih prvo imao neki jedan komentar. Prvo, jako mi je zanimljivo bilo. Drugo, ovo je prostorija od 1000 ljudi, ovdje je sad trenutno 600 ljudi, tako da postoje dva čovjeka kojim jako zavidim ovdje. Niko? Auto? Ne? Jedan od 300 ljudi, šest... Ej, jebite se. Oni meni zavide, meni i tebi. Dobro. Čitajte Bug online, na njemu je trenutno 73. izdanje medicinskog bisera. Ovdje po 5 bisera svake subote izlazi. Možete se dobro zavariti od njih. Sperma stvarno ima više C vitamina? Da. Da. To si provjerio? Da, to se provjerava u laboratoriju. Aha, mislim je... Mislim, sam iz osim. Ne, okay. Imamo li kakva pitanja? Neka pitanja, bilo što čovjek je pričao o čipovima u mozgu, kako se... Hoćemo stvarno doći do toga da se ja ukopćam? Mislim, došlo se već do toga, vidjeli ste da je... Da, ali mislim sad ono komercijalno, tipa ono, joj, Elon vidi Musk, on je na Apple-u, znaš. Elon Musk tvrdi da da. Elon Musk tvrdi da da, i to čak ne u komercijalnom smislu radi zarade. Njemu novaca više ne treba. On preko PayPal-a ima dovoljno novca da šalje Tesla u svemir. Onako kao što bih ja bacio u kutiju šibica s mosta. Pa zato novci i služe na kraju. On to čini, kaže, radi dobrobiti čovječanstva. Ja mu sve više vjerujem, jer sve što je do sada govorio je i napravio.
Ne samo on, on je vizionar, ali iza sebe očito ima ekipu ljudi koja to zna, koja to dobro radi. Da imam 30 godina manje, jako bih se trsio u pokušajima da se uključim u jedan od njegovih timova. To su stvari koje zaista izgledaju fantastično, a mislim da iza njih ne stoji šminka, nego zaista stoje realne stvari koje će u budućnosti biti dostupne. Upravo zbog te krivulje eksponencijalnog rasta znanja i tehnoloških mogućnosti koje imamo, mi smo nesposobni. Bilo je govora o tome kako tehnologija napreduje puno brže nego što su ljudi sposobni shvatiti koliko tehnologija brzo napreduje. To je naš gost bio rekao, da. Upravo to je ovo. Mi ne možemo pojmiti koliko toga će već za godinu dana ići naprijed. Jednostavno, naš mozak je prespor da toliko vizionarski gleda naprijed, osim nekoliko genijalaca. Ja samo znam da recimo sa ovim pokretanjem predmeta i sa pokretanjem ostalih stvari snagom misli, žao mi je Stephena Hawkinga, on bi bio prvi koji bi ovo na sebi iskoristio da je imao priliku. Ovo je friško, ovo nije ni 3-4 mjeseca staro. Pitanja? Imate priliku za jedno pitanje, jedan čovjek je digao ruku, izvolite. Daj meni, možeš tamo baci. Samo baci. Digni ruku, molim te. Kako vidiš ti ovaj... Naviko sam, molim ti već. 13 godina gledanja u snop svjetlosti. Kako ste bili izračunali bandwidth mozga i misli? E, to je super i by the way, htio sam reći, ne trebate se više nikad buniti na spori internet jer ste vi sporiji. Ok? Ali kako se to izračunalo? Postoji pretraga koja se zove elektroneurografija, ENG, odnosno elektromioneurografija, EMNG. Neki od vas su bili na njoj. Da. To je ono kad idete na iglice, kad vam zabodu iglice negdje po koži u mišićima, pa puštaju struju, pa vi trzate rukom ili nogom i na taj način se mjeri brzina prolaska električnog signala kroz živac. Ako ja dodirnem ovo i potom u trenutku kada puste struju kroz to, ja pokažem prstom da sam tu struju osjetio. Brzina kojom je došlo do mozga je mjerljiva. Brzina kojom je to izašlo iz mozga do ovdje je mjerljiva. Razlika između te dvije brzine je brzina kojom je mozak bio sposoban shvatiti što se dogodilo. Kažemo vam ono, ako ste se opekli, povući ćete ruku odmah, a mozak će vam to registrirati sekundu dvije kasnije. Shvatili ste da ste povukli ruku, ali ne znate zašto. Osjećaj opekline i shvaćanje da se to dogodilo dodirom pegle kasni. To kašnjenje je daleko manje od brzine interneta. Otprilike tako i... To je na percepciju biti kad takneš nešto full vruće, ne znaš je full hladno ili full vruće. Upravo to. E kak sam pametan. Upravo to. Povučeš ruku. Je li to bio strujni udar? Je li to bila velika toplina, velika hladnoća? Je li te nešto ubolo pritom? Ti ne znaš. Ruka se povukla sama od sebe. A mozak je to shvatio kasnije. Taj lag, to kašnjenje mozga je mjereno na taj način. Moramo ići. Zadovoljava odgovor. Žao mi je, moramo ići, konferencija je u pitanju. Sljedeći put ćemo imati doc konferenciju cijeli dan pa ćemo pitati. Imate ga na Facebooku, dodajte ga, jesi još na Instagramu, Twitter, TikTok, jesi na TikToku? Na Instagramu nisam jer nisam dovoljno lijep za Instagram. Na Twitteru što objavim to ide i onako na Face. Na Face je stalno, pitajte ga svakakva pitanja. Na Twitter, tako da na Face-u sam. Hvala puno doc, jedan veliki aplauz. Svima.